slučajnost. Nadamo se punoj dvorani, svaku tekmu danas bodre ljudi ko prošle sezone, a mi ćemo probat napraviti minimum ovaj playoff i onda, kako je već bilo 100 puta rečeno, u playoffu može pobijediti bilo ko, bilo koga, a onda tam možemo do kraja. Već u nedjelju nova poslastica za vjernu publiku. Red Bull Salzburg u ispunjenom domu sportova. Karte za nedjeljni ogled već su rasprodane, kao i godišnje ulaznice. Hokejaška bajka u Zagrebu se nastavlja.